Hezbollah je objavio da je prvi put izveo napad dronovima na mornaričku bazu Ašdod na jugu Izraela. Ranije izraelska vojska priopćila da je Hezbollah ispalio baraž od 30 raketa iz Libanona na sjever Izraela. Nekoliko ih je presretnuto, a u Maalotu je ozlijeđena jedna osoba te je oštećena tvornica. Dva su libanonska vojnika ubijena, najmanje 18 ozlijeđeno u izraelskom napadu u blizini grada Tira na jugu Libanona. Broj žrtava jučerašnjeg izraelskog zračnog udara u središtu Bejruta porastao je na 20. 66 osoba je ranjeno. U udaru je sravnjena osmokatnica u središtu glavnog grada. Libanonski dužnosnici kažu da ondje nisu živjeli operativci Hezbollaha niti politički čelnici, kako tvrdi Izrael. Zain Basravi izvještava iz Bejruta. Predstavnici Ujedinjenih naroda u Libanu opisali su eskalaciju nasilja kao početak još jedne humanitarne katastrofe na Bliskom istoku, koja će se samo pogoršavati dok ovaj rat traje. Kampanja zračnih udara, koja je počela prije više od godinu, eskalirala je nakon što je Izrael izvršio invaziju na Liban. Više od milion ljudi raseljeno je u tim sukobima, a mnogi su se sklonili ovdje u glavnom gradu Bejrutu, koji također nije pošteđen razaranja i nasilja u ovom ratu. Evo šta kažu građani Bejruta. Raseljeni smo iz južnog predgrađa iz straha od brutalnog neprijatelja koji cilja domove nevinih. Gađaju stambena područja, djecu i stare. Pobjegli smo u centar Bejruta jer su nas građani ovdje zaštitili i otvorili nam svoje domove. Govori da pristaju na prekid vatre, ali zašto onda situacija eskalira? Zato što ih naši bogi sačuvao ubijaju i po Hijamu i po cijelom jugu, ne daju im disati. Zbog toga se svijeti u Bejrutu i nisu stali već 7 dana. Bože, čuvaj pripadnik otpora, da nije njih ne bi bilo ni Libana. Kako saznajemo, napad na kasarnu libanske vojske izvršen je malo prije podne po lokalnom vremenu. Riječ je o objektu vojno-obavještajne službe Libana u okrugu Tir. Najmanje jedna osoba je ubijena, a 18 ranjena u ovom napadu. Ovo jasno pokazuje da Izrael, bez obzira na to što tvrdi o tome koga napada i protiv koga se bori, ta zemlja napada koga želi i kad god želi. Liban je zemlja koja je raznolika i često podijeljena po etničkim, religijskim i političkim linijama, ali jedno će vam svaki Libanac reći, a to je da niko ovdje nije siguran. Ono što ih sada ujedinjuje je iskustvo stalne izraelske agresije i stalnog rata te zemlje protiv Libana.